Dobar dan, dragi učenici. Na ovom videu ćete vidjeti kako se ovaj predmet koji je nacrtan u izometriji predstavlja, odnosno crta u ortogonalnoj projekciji. Rekli smo da u ortogonalnoj projekciji imamo tri pogleda. Pogleda napred, to je ova plava strelica, pogled sa strane ili sa boka, to je ova crvena strelica i pogled u dozgo, to je ova zelena strelica. Ovdje na predmetu su odmah i označene površine plave površine su pogled spreda, crvena površina je pogled sa strane i zelene površine su pogled odozgo. Kada radimo ortogonalnu projekciju, treba nam onaj čuveni krst sa pravim uglom, pa da krenemo. I njega crtamo debelom linijom odmah, pošto treba da se jasno razlikuje od ostatka predmeta. Napravit ćemo pravougao. Pravougao možemo da pravimo na ovaj način, pa da povučemo ovdje liniju, a možemo da pravimo ovako sa dva trougla, znači prislonimo najdužu liniju trougla na najdužu stranicu trougla na liniju, prislonimo ovdje sa strane neki lenjir ili trougao, okrenemo i evo dobijamo pravu ugao. Sve linije koje crtamo moraju biti paralelne sa ove dve linije. Međuvremenu sam nacrtao ovu skicu, ovdje se vidi pogled od napred, to je ovaj pravougaonik i ova plava površina. Ovdje se vidi pogled sa strane, to je ovo crveno, znači baš kao slovo L. I ovdje se vidi pogled od ozgo, to je ova zelena površina, znači ovo, ovo, ovo i ovo. Idemo sada da to sve nacrtamo. Počinjemo te želimo sa jednom paralelnom horizontalnom linijom. Evo recimo ovako, i odmah ću tu paralelnu horizontalnu liniju da produžim i na ovu stranu, pošto će mi trebati. Ovo je dugačko 4 cm, biram tu negdje 4 cm po sobstvenoj volji, da podebljam, evo odavde do ovdje recimo. To je 4 cm. Onda treba da idemo na gore, evo ovako ćemo. Znači, idemo ovdje, povučemo tanku liniju, znači prošao sam kroz ovu tačku i odmah ću i ovdje da povučem tanku liniju. I odmah produžavam te tanke linije ovdje na dole zato što će mi trebati tu te linije. Ova linija je dugačka 5 cm, to je ovo ovdje. Imamo to i na jednoj i na drugoj strani, hajde da nacrtamo tih 5. Evo ga, to je ovdje. Idemo da nacrtamo ovdje. Tako. Sada ćemo da nacrtamo ovdje linijicu. Linijicu, u stvari nacrtat ćemo jednu horizontalnu liniju skroz. Znači hvatamo ovdje pravac. Idemo gore. Povučemo tanku liniju. Opet tanku liniju kad crtam ne pritiskam. Ove dve male linijice su dugačke po 1 cm. Znači, odmah ću da odmerim i podebljam po 1 cm. Evo ovako. I evo ovdje. Tako. Sada ćemo da nacrtamo ovu i ovu tanku liniju. Opet ćemo uzeti odavde pravac. Drugi lenjer. Prislonimo ovdje na ovih 1 cm što smo malo pre i opet horizontalno na dole, tj. Vertikalno na dole i ovdje isto vertikalno na dole. Odmerimo odmah ovdje 1,5 cm i odmah podebljamo tih 1,5. Isto uradimo i ovdje 1,5. Tako. Treba će nam i ovdje da odmerimo 1 cm. Evo, odmerio sam 1 cm. To je ovo rastojanje. Znači, to je u stvari ova debljina ovdje. 1 cm. I sad ću da uradim te dve linije u istom potezu. U istom namještanju trougla. Znači, prvo ću ovdje. I povući ću ovako tanku liniju. I odmah ću, znači vidite, ovo sam povukao. I odmah ću ovo da podebljam. Tako. Idemo ovdje gore, povući ću tanku liniju ovamo i odmah ću ovo da podebljam.
I naša prva projekcija, odnosno pogled od napred, je gotov. Sad treba ovdje da nacrtamo ovo slovo L, to je pogled sa strane. Opet ćemo početi gdje god mi hoćemo. Znači, namjestit ćemo ovdje, uhvatit ćemo ovaj pravac i recimo evo ovdje negdje, znači odavde do ovdje vučem liniju, to je ova prva linija slova L. Ova linija ovdje je dugačka 4, to je ovo ovdje, odmerit ću 4 i podebljat ću odmah 4. Evo ovdje, to je 4 i odmah ću da podebljam na ovoj pomoćnoj liniji. Tako. Ovo ovdje je 1 cm, odmah ću to da odmerim i ovdje je gore. I da podebljam. Tako. Sad mogu da povučem ovu liniju i ovu liniju. Tako. Evo ovdje. Krećem od ove linije do gore, odmah debelo, produžim tamo do kraja, tako, i samo još pojačam ovdje ovu liniju, tako. Ima još jedna linijica, ovdje se vidi isprekidana linija, ta isprekidana linija predstavlja ovu površinu kada je gledamo odavde, znači to je kao ovdje neka linija. Znači svaka površina kada se gleda direktno u nju, vidimo je u stvari kao liniju, a pošto se ova ne vidi, zaklonjena je, onda je vidimo kao isprekidanu liniju. Pa ću ovdje da napravim tu isprekidanu liniju. Znači ova isprekidana linija predstavlja ovu zelenu površinu gledano odavde. Ostaje nam još da nacrtamo ovaj pogled odozgo. Opet. E sad, ne možemo da krenemo bilo gdje, znači ovako ne možemo bilo gdje, nego ovo rastojanje odavde do ovdje. Znači odavde do ovdje. Znači to rastojanje moramo da izmerimo. To je kod mene 1,616 mm. I to ću da odmerim ovdje. Znači recimo, evo, od ove tačke. Namjerno stavljam tačku da biste uočili. 16, evo, to će biti jednako. Tako, sad kad sam obeležio tih 16, sada mogu. Aha, dobro, treba mi 16. E sad odatle ću ići dole. Treba će mi 1 i treba će mi 4, ovako. Odmah sam obeležio. Evo ovako, znači to je početna linija, imamo ovu liniju i imamo ovu liniju. Da bi ubrzao, zato sam izmerio ovdje 1 cm i ukupno sam izmerio 4, da bi ubrzao crtanje. Sada samo pojačam ovu ovdje liniju, tako, pojačam ovo ovdje. Pojačam ovo parče ovdje i pojačam ovo parče ovdje. I ortogonalna projekcija je gotova. Hvala na pažnji.